gospodarstvo od ministarstva i sva su tu imena njihova zapisana. No, Sveta Mati Slobode je striktno vezana uz Domovinski rat. Ja predlažem da taj svehrvatski grob bude na Krbavskom polju. Ovdje imamo malo naprijed, još dalje. Evo, mislim da ste preskočili, jer niste. Dobro, dalje može. Može, da ovdje, natrag. Ovdje hoću reći da je to u središtu Hrvatske. Dakle, jednako je odavde do Vukovara koliko i do Dubrovnika. Dakle, u zemljopisnom središtu je, ovdje se nalazi Udbina, odnosno Krbavsko polje. Možemo dalje. Ovdje se nalazi već i trasiran križni put, tu je bila ta završna bitka, a ovdje se nalazi crkva hrvatskih mučenika koja je već izgrađena. I ovdje, otuda ide sada redovito križni put, pa možemo dalje. Tu se dogodila i ova bitka na Krbavskom polju prema Mijatoviću, ona je izgledala ovako. Tu je oko 10.000 branitelja, 9. rujna 1493. poginulo. Nigdje jedno slovce nije nigdje urezano ili uklesano po toj velikoj tragediji. Ja sam cijelu Liku i Krbavu propješačio, naišao sam na spomenike gdje je neki odsjeo neki heroj i popio rakiju. A ovdje 10.000 ljudi je poginulo, mi prije to nismo smjeli učiniti jer nismo imali svoju vlast, svoju državu. Ali sada nam neće iduće generacije oprostiti ako to tako bude ili dalje. Možemo. Dobro, ovdje je došlo do nekih poremećaja, ali hoće reći, tamo je crkva hrvatskih mučenika, unutar koje se nalaze i razni simboli naše povijesti. Tako biti će i replika Višesalove krstionice, pa možemo i dalje. 1979. bila je Branimirova godina koja je vezana uz Nin, uz crkvu Svetoga križa, a ovo je zapravo nastala te zakletve koje je hrvatski narod tada u Ninu položio pred kardinalom Kuparićem. Možemo dalje. Ovdje vidite, to je taj presjek crkve hrvatskih mučenika, ovo je kupola, ispod kupole, točno, dakle, kupola je nebo, ovdje će biti krstionica i pokraj toga će ići zrake, a ovdje će biti simbolički jedan sarkofag koji predstavlja hrvatski, hrvatske mučenike. Ovdje ova razina je za one koje je crkva proglasila, to je sveti, a ovdje ova razina je za one koje mi smatramo da zaslužuju našu pažnju i zahvalnost, koji su poginuli braneći svoj narod, svoje sela, svoje gradove. Dakle, tu bi to bilo i tu bi simbolički bio ispod ove krstionice, nalazio bi se taj grob. Ovdje dolje će biti muzej, ovdje je knjižnica hrvatskih mučenika. Možemo dalje? Ili? A ne znam, zanimljivo da uopće izgubila se skroz crkva hrvatskih mučenika, valja presnimavano. Ovo ovdje sam pokazao, imamo križ krbavskih biskupa koji je putovao kako se narod povlačio. I gališćanski Hrvati su uzeli taj križ kao simbol njihove povezanosti sa domovinom Hrvatskom. Jer od onoga su se ljudi povlačili kada je i križ taj otišao s one strane. Pa sad, ovdje je taj križ, ovdje su sva mjesta gdje su se Hrvati raselili. I moglo bi i to postati, jer to je jedan prijedlog, da bude
i kao simbol sve hrvatske povezanosti, bez obzira gdje neko bio. Da vidimo šta ima dalje. Evo da, to je sad ide. To je sada u gradnji, možemo dalje ići. To su ta grobišta, ovdje je Udbina. Malo je povrto. Možemo dalje. Evo ovdje će biti, vidite, taj zabat Branimirov. Ovdje imamo na presici glagolsko slovo A. To je imao križ i vjerujem da je križ, vjerujem u jednoga Boga i tri božanske osobe. Naša glagoljica je tako nastala da je ono što mi prije svakoga rada pravimo, da bude simbolički izraženo i na prvom mjestu naše abecede. Dakle, i to je, vidite, križ što pravimo, imamo onda gore, ovo imamo, vjerujem jednoga Boga i tri božanske osobe, i Oca i Sina i Duha Svetoga. Ovdje dolje je ta kripta, ovdje je crkva koja je stradala u Drugom svjetskom ratu, kad su Hrvati protjerani, kad smo sada iskapali to, onda smo našli na temelje pa smo ih konzervirali i na njima će biti vanjski oltar. Možemo dalje. Ta crkva je, vidite, u obliku križa, patnje. Možemo dalje. Ovdje će biti dolje kao neka tvrđava prema Krvavskom polju, jer je taj obrambeni vid, braniteljski vid naše povijesti. Ovdje će biti velika slika Krvavski križ prema dolje, prema Krvavskom polju. Može dalje? Evo, to je isto, samo na drugi način. Može. Svake godine kada je dan hrvatskih mučenika, onda se razni stratišta tamo donose kamenje sa znakovima gdje su ta stradanja bila. Jer, evo vidite ovdje Otočac, onda sada je Krasno, tu su i razni drugi. To ćemo mi isto ugraditi u to svetište. Možete. To sam već protumačio, to je taj križ. Jer ovdje će biti tri pape koji su najviše učinili za Krvatsku. To je okrenuto prema Krvatskom polju, zlatni križ, dakle patnja koja se pretvara u vrijednost. Možete dalje. To je taj križni put koji ide na dan Krvatskih mučenika sa Krvatskog polja na mjesto gdje je sada crkva, od mjesta stradanja, mjesto naših kršćanskih nadanja. Znate, križni put. Dalje, ovo je ta crkva koja je bila do 1941. godine, tamo kada su od 1942. kada su Hrvati protjerani, crkva je bila srušena, mi smo je sada našli pod temeljima, ali ne, jer je okolo bilo groblje, kada su ti bageri rušili, onda su i groblje raznijeli, našli smo i kosti, glave jeli, u nasipima. Pa sad smo te kosti spasili i onda ćemo je staviti dalje. Da, dobro, to je, popravljao mi je tajnik i onda je sve pobrkao. Ali to je Minska crkva kao inspiracija za ovu našu današnju crkvu. Biće tamo i knjižnica hrvatskih mučenika dalje. I to je Krvavsko polje, ono što sam rekao da treba doći na početku, jer tu je bila bitka, to je taj Krvavski križ i tu smo na početku. Ako je moje vrijeme isteklo, je, onda ja se zahvaljujem. Nije, još. Ali je, dobro. Izvedite za. Aha, dobro, onda ćemo, ja sam ovdje napisao i to će biti objavljeno što je crkva o tome rekla. I kako su pitanje toga nacionalnog grobišta ili groblja riješile druge države. Ja sam to sada u zadnje vrijeme istraživao preko interneta i zahvaljujem onima od vas, jer mnogi sam pitao, pa i profesora Šeparovića, kako bi se to moglo najbolje riješiti. Pa to ću ja svakako priložiti. A zaključujem, Krvavsko polje je prikladno za sve hrvatski grob
jer je simbolički bolje nego neki drugi lokalitet može predstavljati stradale u raznim vremenima hrvatske povijesti i na raznim hrvatskim prostorima. Hvala.